Ajde. Naziv djela. Naziv ovog djela je Vlak u snijegu. O piscu. Mato Lovrak je rođen u Velikom Grđevcu kod Bjelovara 1899. godine. 35 godina je bio učitelj. Za sve vrijeme književnog rada nije prekidao vezu sa djecom. Književnim radom bavio se pola vijeka. Napisao je velik broj romana i knjiga pripovjedaka. Najčitaniji su Družba Pere Kvržice i Vlak u snijegu, koji je objavljen u velikom broju izdanja. Umro je u Zagrebu 1974. godine. Vrsta epskog djela. Vrsta epskog djela u ovoj priči je dječji roman. Vrijeme i mjesto zbivanja radnje. Vrijeme zbivanja u ovoj priči je zima. Mjesto zbivanja je Jabukovac, zarez Veliko selo, zarez grad i vlak. Tema. Tema ove priče je izlet učenika za drugara, zarez na higijensku izložbu u grad. Ideja. Pouka ove priče je da skupina djece može uraditi mnogo više nego pojedinci. Kompozicija. Upoznavanje sa djecom iz Jabukovca, zarez, koji idu u školu, zarez, u Velikom selu. Uvod. Formiranje učeničke zadruge i izbor Ljubana za domaćina. Početak radnje. Izlet učenika na higijensku izložbu u grad, zaplet, po povratku iz grada, zarez, vlak se zabije u veliku hrpu snijega i stane vrhunac. Zadrugari uz pomoć odraslih izvuku vlak iz snijega i krenu u Veliko selo, raspet. Na stanci ih je dočekao Perin otac i svog sina, zarez, Dragu i Ljubana povezao prvi put zajedno u Jabukovac, završetak radnje. Karakterizacija likova. Glavni likovi ovoj priči su Ljuban, Draga i Pero. Ljuban je vrijedan, uporan, dobar, pravedan, strog i mudar. Ljuban mi se svidio kao lik i dok sam čitao zamišljao sam kako bi i ja postupio u sličnoj situaciji. Draga je tužna, dobra, tiha i zaljubljena u Ljubana. Draga je bila zanimljiv lik jer je pokazivala najviše osjećanja u priči. Pero je loš, lukav, grub, sebičan, tvrdoglav, škrt i ljubomoran. I pored svih njegovih loših osobina, lijepo je što je na kraju shvatio važnost prijateljstva i zajedništva. Sporedni likovi su konduktir, učitelj i ostali učenici. Konduktir je simpatičan, blag, pravedan i pošten. Zbog nabrojanih osobina, ova lik mi je najdraži u ovoj priči i simpatična mi je njegova uzrečica Sapelot. Učitelj je pravedan, brižan, plemenit i voli svoje učenike. Učitelj mi se svidio jer je imao povjerenje u svoje učenike koje je učio i odgajao. Ostali učenici su veseli, složni i na kraju su shvatili da su pravi prijatelji i da zajedno mogu mnogo više. Jezik i stil. Oblici kazivanja u ovoj priči su opisi, dijalozi, unutrašnji monolozi i pričanje. Stilska sredstva u ovoj priči su epiteti i poređenja. Vaši utisci. Meni je najljepši odlomak u ovoj priči, a vi budite pametni i sad pokažite da ste zadruga i da ćete moći i bez mene stići kući. Ovaj odlomak mi se svidio jer govori o učitelju koji vjeruje u svoje učenike, zarez, da kao zadruga mogu postići mnogo više nego pojedinci, zarez, jer ih je on tome učio i vaspitavao. Nepoznate riječi u ovoj priči su žganci, kačamar, žganci znači kačamar, palenta, ili tiga pura, snaša je djevojka sa sela, taraba plot ili tiga ograda od daski i plahta
čaršav. Najzanimljivija riječ u ovoj priči meni je saprlot. Saprlot mi se svidjela jer je originalna riječ ove priče koju koristi kondukter dok pomaže Zubanu. Meni se ova priča svidjela jer govori kako djeca kao zadruga mogu i bez odraslih postići puno više nego pojedinci. Zato se treba što više družiti i pomagati. Ilustracija tatice. Tatica. Sve ti je super, jedino nije kačamar, nego kačamak.